Planinsko mlijeko Šipovo ne može da dobije premiju za mlijeko. Podnijeli su potrebnu dokumentaciju. Naknadno im je usmeno rečeno da im fale fiskalni računi. Ostale poljoprivredne zadruge u Republici Srpskoj koje apliciraju za premiju za mlijeko u Federaciji Bosne i Hercegovine, priča nam naš sagovornik, godinama ostvaruju svoja prava bez fiskalnih računa. Ja ako sam kontaktirao pravnika, on mi je rekao da mi po zakonu kao veleprodaja u Republici Srpskoj ne treba da posjedimo fiskalni račun. Ja sam gospođu nazvao, ona je meni rekla pa znaš pa mora. Ali mi nemamo ili ne treba nam. Dostavili su nam svu dokumentaciju koju su slali nadležnim institucijama kao i Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Federacije Bosne i Hercegovine. Nikakav odgovor ne dobijaju više od 120 dana. U odgovoru za BHT1 iz resornog ministarstva odbacuju bilo kakve tvrdnje da je riječ o diskriminaciji poljoprivrednih proizvođača, naročito na etničkoj osnovi. Nesporna je obaveza otkupljivača koji nije prerađivač da dostavi pored poreske fakture i fiskalni račun prema prerađivaču. Poljoprivredna zadruga Planinsko mlijeko je u ime klijenata sa područja Federacije BiH podnijela zahtjev za premiju za mlijeko u prvom kvartalu bez fiskalnih računa, dok je za drugi kvartal nabavila fiskalnu kasu i podnijela zahtjev sa fiskalnim računima. Navedena zadruga je svojim dopisom ukazala da ima saznanja kako određene zadruge s područja entiteta Republika Srpska ostvaruju novčane podrške za svoje kooperante sa područja Federacije bez fiskalnih računa, što je predmet provjera ovog ministarstva. Dok provjere pod kojim uslovima godinama isplaćuju premije i upoznaju se sa svojim pravilima, kooperanti čekaju premije. Riječ je o 18 kooperanata sa područja Federacije BiH. Uglavnom su povratnici. Ministarstvo je naplatilo PDV od mlijeka koje su prodali mljekare, a mi predali. I smatramo da bi ti poljoprivredni proizvođači trebali dobiti svoju premiju, a ako je nekakav spor sa zadrugom, da oni to trebaju međusobno da riješe i urede odnose. Odbijam da vjerujem da u 2023. godini može da se desi jedna takva diskriminacija, jedna takva šutnja administracije gdje obični ljudi, poljoprivrednici koji žive bukvalno od te premije i od toga što rade, ispaštaju zarad možda i nekih sličnih frustracija i ko zna kakvih razloga. Planinsko mlijeko Šipovo preuzima mlijeko u 8 opština na području Bosne i Hercegovine. Cijena otkupa je, kažu, daleko viša u odnosu na ostale. Sumnjaju na brojne malverzacije. Mi smo zadruga koja je tek osnovana i počeli smo da rastemo na tržištu. I onda idemo trn u oku svima. Apsolutno oni nisu smatrali da ćemo mi tako uspjeti, da će ljudi prepoznati u nama kvalitet povjerenja i sve to. I jednostavno smo, znači, upali im u oko. Po svaku cijenu se trudi konkurencija naša da nas skloni s terena. Primjetna i manipulacija otkupnom cijenom na tržištu. Litra mlijeka u Bosni i Hercegovini od farmera otkupljuje se od 40 feninga do 87 feninga po litri. Da li su poljoprivredni proizvođači žrtve politike, slučajne ili namjerne greške ili mljekarskog lobija?